Anton Hangi, život i običaj muslimana. Muslimani imaju nekoliko blagdana, a najveći su Ramazan Bajram, Kurban Bajram i Mevlud. Ramazan je mjesec posta i molitve, a naredio ga je sam Muhammed pejgamber za pokoru ljudskih grijeha. Musliman osim Ramazana nema posta, te može u svako doba jesti sva jela i piti sva pića koja mu nijesu, inače zakonom zabranjena. Ramazan ne pada uvijek u isti dan i u isto doba godine. Svaki sljedeći Ramazan počinje za 10 dana prije nego što je prošli bio. Prema tome, može Ramazan biti u proljeću, ljeti, jeseni i zimi, a traje uvijek 30 dana, to jest od mlađaka do mlađaka. Kako naši muslimani imaju mjesečnu godinu sa 360 dana, pa pošto Ramazan pada svake godine 10 dana prije nego što je prošle godine bio, naravno da će za 36 godina pasti ne samo u isto doba godine, nego i u isti dan u koji je prije 36 godina pao. Kroz cijeli Ramazan ne smiju pravovjerni od rane zore, od izlaska sunca, pa do kasne večeri niti šta jesti, niti pušiti, niti piti. Ko hotice prekrši samo jedan put post, neka ne posti, jer mu više ne vridi. Post se smije prekršiti samo u teškoj bolesti. Ali ako Bog dade pa bolesnik ozdravi, mora poslije Ramazana onoliko napostiti koliko je bolesti zanemario. Isto tako, oprošten je od posta i onaj koji mora po svijetu putovati ili koji je u ratu za svoju vjeru i domovinu. A osim toga i onaj koji je posteć toliko oslabio da se mora omrsiti. Svaki musliman, ako samo može, dužan je da podupire sirotinju u svako doba, a osobito za Ramazana. U Ramazanu dužan je onda među sirotinju podijeli 40. groš od svoga novca što ga je iste godine zaslužio i 40. oku žita što ga je te godine prodao. To se zove zečat. Zečat je arapska riječ, a znači rastenje, povećanje. Osim toga znači i čišćenje, jer se onome koji daje zečat grijesi opraštaju. Ko daje zečat kako to Bog zapovijeda, imat će već na ovoj zemlji berećeta, izobilja i makfireta, blagoslova, a poslije onoga života primit će zasluženu plaću na drugome svijetu. Sam Bog zapovijeda da muslimani i muslimanke daju zečat. U drugoj suri, poglavlju, a 40. ajetu, retku, Kur'ana, stoji napisano: klanjajte namaz, molite se i dajte zečat. Kada je Muhammed pejgamber, alejhi selam, poslao svoga učenika Muaza ibn Džabela u Jemen da mu nauča vjeru, veli mu: pozovi ih u vjeru, da priznaju da je jedan Bog i da sam ja Božji poslanik. Ako poslušaju, onda ih pouči dalje da je Bog propisao na dan 5 vakata, pristanu li na to? Onda ih pouči dalje da im je naredio da daju zečat od imanja koje se uzima od bogataša i dijeli siromašnima. Prema ovome vidimo da je davanje zečata iza molitve prva i najglavnija zapovjed Božja koju svaki imućniji musliman i muslimanka svjesno moraju ispunjavati ako hoće da bude dobro na zemlji, a poslije ovoga života da nađe rajsko naselje u džennetu. Ovom zapovjedi nastajao je Muhammed pejgamber da umanji razliku između odviše bogatih i odviše siromašnih ljudi. A osim toga, pobrineo se i za egzistenciju ljudi nesposobnih za rad, samohranih žena i uboge siročadi. Ko ne daje zečata, a može dati ili ne daje onoliko koliko bi mogao dati, nije mu post sahih, to jest ne vrijedi kod Boga. I toga će te godine sigurno neko zlo snaći. Mislim da neće biti zgorega ako ovdje navedem slučaj što sam ga u Banja Luci doživio. Imao sam znanca i dobra prijatelja s kojim sam se dobro pazio i vrlo rado razgovarao.
Bio je to neki Salih Efendija B. Jedne noći izgorje mu magaza, dućan i malo je se šta dalo spasti. Ja sam ga žalio, ali on mi je smiješići se rekao: ko zna čemu je to dobro? Moguće da nijesam dao dosta zećata, pa je bolje da trpim ovdje nego na drugome svijetu. Svojom marljivošću nadoknadio je on brzo što je požarom izgubio, ali je stekao čvrsto uvjerenje da mu ocele valja bolje procjenjivati svoj imetak, da dade onoliko zećata koliko ga mora dati, da ga i Bog opet ne pokara. Osim zećata, dužni su muslimani da čine druga djela milosrđa, da obilaze bolesnike, da mole za pokojnike, te da tješe i potpomažu udove i sirote. Osobito me je ugodno iznenadio jedan slučaj u Bihaću, pa ne mogu da ga ovdje ne istaknem. Neka udova kršćanka sa 6 nejake dece kupila je pred Božić tovar drva, pa kako nije imala avlije, istovarila je drva pred kućom na sokaku. Vrijeme je bilo hladno, a ona onako slabo odevena uzela sjekiru da iscijepa drva i da ugrije sebe i ono nejake djece. Slučajno je ono da prolazio neki odličniji musliman koji ni sebi drva ne sječe, pa vidje kako se ona sirota muči, a oko nje nejaka siročad drhće i od zime zubima cvokoće. Uzeo sjekiru iz ruke, iscijepa drva, ubaci u kuću i ode ne čekajući da mu se sirota zahvali, jer je bio uvjeren da je dobro djelo učinio i da će ga dragi Allah za to nagraditi. Post spada među glavne zapovjedi ili farsove muslimanske vjeroispovijesti. I zato mora postiti svaki musliman i muslimanka, i to muškarci počnu od 15. a ženskinja od 9. ili 10. godine, pa dok živi. Ko može da zaposti prije toga vremena, veća mu je zadužbina i sevap kod Boga. Za vrijeme posta treba da se insan osobito pobožno Bogu moli, da sluša vazove i propovjedi, da dijeli sadaku, milostinju i da što savjesnije vrši svoje vjerske dužnosti. Jer ko bi postio, a ne bi klanjao ili milostinju dijelio ili ne bi tačno vršio sve što mu vjera zapovjeda, ne bi mu post vrijedio. Čim se opazi i najtananiji srp mladoga mjeseca, nastao je Ramazan. Mjesec posta i molitve, ali i velikoga veselja. Ramazanski su dani mubareć dani, blagdani. U te dane treba da se pravi musliman ili muslimanka uzvisi nad svakdašnji obični svoj život i da se dovine do one sfere gdje je jedino čistoća u vlastitoj duši, u svim poslovima vladati mora. Ramazanski dani treba da su dani dobročinstva, u svakom pogledu. Dani pokajanja, skromnosti i dove, molitve, dani potpomaganja svoga bližnjega moralnim i materijalnim sredstvima, pa bio taj i neprijatelj dotičnoga. U Kur'anu su ramazanski dani označeni kao najljepši i najuzvišeniji od svih dana u godini. Te mubareć dane svemogući Bog muslimanima je naznačio da se pokaju za svoje grijehe i zle navike i da samo dobra djela čine. Hadisi šerifima je dokazano da se uz Ramazan šerif za jedan sevap, dobro djelo, 10 sevaba piše, a po 10 džunaha odlazi. Što znači da za svako dobro djelo po 10 grijeha oprašta se. Hadisi šerifi su knjige vjerskog sadržaja, prve i najvažnije iza Kur'ana, jer su u Kur'anu zapovjedi koje je sam Bog naredio, a u hadisi šerifima koje je Muhammed pejgamber alejhi selam svojim vjernicima ostavio. Ko ove dane skrušeno tobe učini, ko se pokaje za svoje grijehe, svemogući će mu tobe ukabuliti i od grijeha ga bez šuhbe zasigurno oprostiti. Onome je griješniku koji se ovoga mjeseca iskreno pokaje i odluči da neće više griješiti, Bog će sve grijehe, pa bili oni Bog zna koliko veliki, oprostiti.